Nemoj da me zoveš sa pogrdnim imenima. Nemoj da me ponižavaš jer i ne znaš me. Ja nisam ništa gori, a ni bolji od tebe. I zato želim da me zoveš sa pravim imenom, a to je sa čovjek ili ne čovjek. Ja samo jedno od tog mogu da budem i ništa više. Jer i mene je majka rodila kao i tebe tvoja. I meni se moja majka smijala kroz suze kada je začula prvi plač mene kao bebe. Kao i tvoja majka što se kroz suze smijala tebi kada je začula tvoj prvi plač. I moja majka se brinula kada nisam došao kući do kasno noć, isto kao i tvoja majka za tebe što se brinula. Zapitaj svoju majku. Da li ona misli da druga majka manje voli svoje dijete nego što ona tebe voli, pa ćeš čuti odgovor. Postoji samo čovjek i nečovjek. Čovjek će ti pružiti ruku i u zlu i u dobru, ma koje god vjere on bio. A nečovjek će ti ukrasti i zadnji zaloga iz tvojih usta, ma koje god vjere on bio. I zato postoje samo dvije vrste ljudi. Oni koji su kao pčele i oni koji su kao muhe. Pčele će i u sred deponije smeća da pronađu jedan i jedini cvijet. Iz tog cvijeta će da se časte sa nektarom. A muhe će u čitavom polju mirišljivog cvijeća da nađu jednu i jedinu kravlju balegu, pa će da se počaste sa tim. I zato budi kao pčela, dragi moj čovječe sa Balkana. Budi doktor pa pomaži svakome bez obzira na ime. Budi čovjek pa pruži ruku ako možeš nekome. Budi kao čika Ale i čika Jevto pa sagradi koje ostrvo na Vrbasu, da se mogu djeca kupati i skakati sa njih u rijeci Vrbas i da te se sjećaju kao što se sjećam ja njih. Budi kao Marijan Beneš koji će donijeti medalju u Banja Luci i tako jediniti cijelu Banja Luku, a mnogi mladi će poželjeti da budu kao Marijan Beneš. Budi kao Safikadin kamen na kojem će svako da zapali svijeću za ljubav, za sreću, za sjetu, ne pitajući za ime. Budi kao Petra Kočića Park, pa kada stari ljudi dođu da sjednu i odmore, da sa sjetom i divljenjem čitaju onaj natpis na spomeniku. Isto kao što sam i ja kao dječak pročitao po 100 puta, kojeg se i sada sjećam. Ko iskreno i strasno ljubi istinu, slobodu i otadžbinu, slobodan je i neustrašiv kao Bog, a prezren i gladan kao pas. Ili budi kao i harem u Fehardiji, pa kada pogledaš kroz onaj mali prozorčić gdje se ubacuje novac, unutra ćeš vidjeti 2 tabuta i poruku sa dubokim značenjem, na kojem piše: gledajući oba groba jednaki smo skoro oba. Juče sam bio taki, a sutra ćeš ti biti ovaki. Budi kao Kastel ili kao huk Vrbasa. A kada spojiš Kastel i Vrbas, dobiješ ljepotu, merak, sjetu, ljubav, mir. Dobit ćeš počast, divljenje, prošlost i naklon. Dobit ćeš zapis prošlosti i divljenje budućnosti. I zato, prijatelju, naklonimo se jedan drugom u ova teška vremena. Pružimo ruku i zagrlimo se. Ako treba, isplaćimo se i jedan drugom. Ispričajmo jedan drugom naše jade, naše rane, naše boli, jer nije sramota. A onda budimo kao ovi naši hrabri doktori, vozači kamiona, policija, vojska, prodavači u prodavnicama i na benzinskim pumpama. Pogledajmo te ljude i te majke i te očeve koji staviše svoje živote zarad nas, naše djece, naših majki, naših očeva. Neka nam oni budu put ka ljudskosti, put ka hrabrosti, put ka požrtvovanosti, put ka herojstvu.
jer samo takvi će ostati upamćeni u budućnosti, a nikako oni koji mrze i koji zlo misle. Pomozimo jedan drugom u ovim teškim vremenima, jer nemamo kud, jer nemamo kud, jer nemamo kud, jer nemamo kud, jer nemamo kud. Posvećeno za sve ljude Balkana i čitavog svijeta. Posvećeno za hrabre ljude u javnim ustanovama. Za sve majke i očeve, bake i djedove, koje sada mi kao sinovi, kćeri i unučadi branimo i štitimo. Pozdrav Balkanu.